Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u drugi iz serije mojih ovogodišnjih videa u kojima s vama dijelim što sve radim sa svojim začinskim biljem, a danas je na redu menta. Tako vam donosim tri prijedloga što sve možete napraviti s tom divnom biljkom i to kako je jednostavno možete posušiti i koristiti za čaj, kako od nje možete napraviti sirup za sok i sami svoj ekstrakt za kolače. Ne zaboravite video lajkati ako vam se svidi, možete ga podijeliti i s prijateljima, svakako mi se javite u komentarima. Ako ste novi na mom kanalu, pretplatite se za još mojih videa, a također me možete posjetiti i na Instagramu gdje dijelim neke svoje svakodnevne sadržaje i sad možemo krenuti. Ja vama jednostavno ne mogu dovoljno prenijeti svoje oduševljenje ovom biljkom. Kad bi baš morala birati jednu jedinu najdražu, to bi sigurno bila menta. Samo pomisao na nju mene čini sretnom, a da još nisam ni pomirisala, a tek taj miris. Najbolje od svega je koliko je to jednostavna biljka za uzgoj. Ona se ponaša doslovno kao korov, svugdje se primi i raste nevjerojatnom brzinom. Neki od vas je sigurna sam tako mi smatraju i godinama je se pokušavaju riješiti i baš zato sam i htjela podijeliti ove pripravke s vama da vidite da ona vaš prijatelj, a ne smetnja. Najjednostavnije što možete napraviti s mentom je naravno osušiti je za čaj. Toplo vrijeme kad je najviše i ima, je idealno za to jer se po toplom i suhom vremenu posuši za svega nekoliko dana. Potrebno je samo povezati na male stručke i objesiti, ma bilo gdje. Ja sam, na primjer, iskoristila ovu policu na svom balkonu i na nju privezala uže na kojem cijelog ljeta sušim svoje začinsko bilje. Bitno je samo da nije na direktnom suncu, cijelo vrijeme barem, jer će sunce previše izbljedjeti i iscrpiti biljku. Kad se potpuno osušila, jednostavno otrusite listiće sa stabljike i pospremite je u staklenku s poklopcem. Tako pospremljena će vam moći trebati i nekoliko zima, ali ako ste kao ja, sigurno vam neće izdržati niti jednu. Čaj od mente je izuzetno blagotvoran za probavu, bilo da djeluje kao sredstvo protiv nadimanja, ublažava bolove u probavnom traktu, smanjuje mučninu, a djeluje i kao poticaj imunološkom sustavu jer je dobar izvor kalija, kalcija, vitamina B pa i željeza. Sljedeći pripravak od mente je malo nezdraviji, ali će nas zato učiniti sretnima, a znamo da je duhovno zdravlje jednako bitno kao i fizičko, pa onda nema veze. Sirup od mente je prejednostavan za napraviti. Ja sam svoj radila od prve ovogodišnje berbe kad mi je menta bila najljepša i najzdravija, znači prije nego što su je otkrili nekakvi mali skakavci koji se njome lako mogu ostaje, a ja im ne mogu apsolutno ništa. Javite mi se, molim vas, ako vi imate možda neko prirodno sredstvo za borbu protiv njih. Za sirup je potrebno mentu oprati i potopiti u vodi koju ćemo ostaviti preko noći da menta pusti miris. Ako je jako vruće, možete posudu radije ostaviti u hladnjaku da ne istrune menta, već da ostane svježa do samog kraja. Omjer za sirup je kila šećera na litru vode, a mente ne možete staviti previše, jednostavno je potopite koliko god vam stane u vodu od koliko ćete već litara raditi. Ja sam radila samo od 1 litre. Bit će vam potrebna još i limunska kiselina kao prirodni konzervans i to je to. Sljedeći dan samo procijedite vodu, osjetit ćete već onda nevjerojatan intenzivan miris mente.
U nju saspite šećer i po 10 grama limunske kiseline na kilu šećera i miješajte dok se u potpunosti ne rastopi. Ulijte ih u boce. Ja volim sirup uliti do samog vrha, tako da kad stavim čep ne ostane ni malo zraka. Bocu operem od sirupa, obrišem i sljedeći dan samo malo protresem da preostali balončići zraka dođu na vrh. Kasnije ćete vidjeti kako će pri otvaranju čep kliknuti baš kako treba. Kako se kod mene ništa ne baca, ja mentu pospremim u frižider za čaj od svježe mente kojeg cijelo ljeto svakodnevno pijem. Ako me pratite na Instagramu, vjerojatno sam vam već i dosadila vječno sa svojim čajem, kud ja tudi čaj od mente. Smo uspjeli zarobiti predivnu aromu i miris mente u sirupu koji je toliko osvježavajuć da će vam se svidjeti, pa možda i više nego sirup od bazge. Još jedan prijedlog kako iskoristiti mentu je ekstrakt od mente, koji se radi tako da oprane listiće mente zalijete votkom i ostavite jedno mjesec, dva na mračnom mjestu. Možete ga koristiti za kolače, slastice i napitke poput tople čokolade, dok ga ja radim prvenstveno u božićno vrijeme s bijelom čokoladom. Tako smo došli do kraja još jednog videa. Hvala vam što ste ga pogledali. Nadam se da vam je bio koristan. A ja vas do sljedećeg puno pozdravljam. Bog!